Bitcoin teorije, Bitcoin zavjere, Bitcoin kalkulacije, Bitcoin predviđanja, sve to u ovom videu i zato ostanite do kraja, bit će jako zanimljivo. Prije toga samo se želim zahvaliti 300 puta za ovih 300 ljudi koji su jučer zapratili moj novi nalog kripto teme na Instagramu, tako da slobodno zapratite i vi, bit će jako puno zanimljivog sadržaja, a sad se bacamo na prvu od nekoliko Bitcoin teorija, ovo nisu financijski savjeti, ovo nisu nikakvi savjeti, ovo je samo razbriga zabava u ovom videu što ćete vidjeti, idemo se baciti na prvu teoriju, ova mi daje na razmišljanje, kad je ja vidim jednostavno zaboli me glava doslovna, a ova teorija kaže da Bitcoin ide na nekih laganih 600 tisuća dolara kroz, je, kroz koliko je ovo, jedna, dvije, tri, dvije i po godine. Kroz dvije i po godine u biti target je 700 tisuća dolara. Onako, kad loviš neke ove projekte na x2, x3 imaš sad Bitcoin na 20 i nešto tisuća i onda vidiš ovakve projekcije, doslovno te zaboli glava. Međutim, ima i boljih, ne znam da li ste čuli za teoriju 28.11., pratite Bitcoin. Da li ste čuli za ovo? Ja sam tek nedavno. Teorija se zove 28.11. i ovu tek teoriju morate vidjeti. Jeste li spremni? Ovako, po ovoj teoriji sve je krenulo o, ova teorija 2014. godine, 28.11. je bio all time high. Nakon tog velikog bull rana ulazimo u recimo bear market i jednostavno 28. 11.2014. godine on pada na svoje dno prije nego što kreće novi bull run. 28.11. postaje zanimljivo, a 2017. godine doživljava svoj all time high rezultat, da bi onda sljedeće godine 28.11. išao dolje skroz, znači bear, i onda opet ulazimo u bull, i all time high rezultat vamo imamo 28.11.2021. godine i onda imamo opet bear market i sada 28.11. znači prije mjeseci nešto dana je Bitcoin bio tamo gdje je bio, sve smo to doživjeli, proživjeli i vidjeli i sad je opet krenulo. Znači li ovo da je to to? Što vi mislite o teoriji 28.11. i gdje ćemo biti 28.11.2024. godine? ako je vjerovati ovom čartu i ovim predviđanjima, a preko 100 tisuća, preko 100 keka, sigurno. I na sljedeće. znate li što znači riječ infinity? Infinity znači beskonačno. Kažu da su Simpsoni predvidjeli jako puno događaja u svijetu u zadnjih nekoliko godina, u zadnjih desetak godina, u zadnjih dvadeset godina epizode koje su nekad snimali, poslije se sve tako dogodilo. Ako pratite bitcoin, možda ste i zakačili ovaj dio davna davno jedna epizoda Simpsona pogledajte ovo. Kao vijesti se vrte, prolaze dole cijene i onda odjednom prođe cijena od bitcoina i stoji znak ovaj, a ovaj znak znači. Infinity. A pošto je danas petak, ne možemo da ne podijelimo i Friday night pump teoriju. Po ovoj teoriji, zadnja dva petka imali smo Bitcoin skok, jedan petak, drugi petak i autor ovog mima postavlja pitanje da li će se to dogoditi i večeras. Što da vam kažem, znaćemo sutra kad se probudimo.